Vlada Federacije usvojila je prijedlog zakona o prijevremenom povoljnijem penzionisanju boraca. Prijedlog je upućen parlamentu koji će ga najvjerojatnije razmatrati u petak. Ništa spektakularno, ništa jedno, rekao bih, uobičajenih, normalnih, nenormalnih sjednica Vlade Federacije. Možemo li mi učestvovati u toj diskusiji? Da, o zajedničkom prijatelju. Bivši. Ili gdje čuje? Kako dugo nisu zajedno sjedili za istim stolom, federalni su ministri danas bili dobro raspoloženi. Nakon nešto više od 3 sata ministri SDP-a glasali su za, SDA i ministri boljitka bili su suzdržani, a HSP podijeljen. Vjekoslav Čamber jedini je bio protiv i prevagnuo je glas Ante Krajine. Rezultat, usvojen prijedlog zakona o povoljnijem umirovljenju branitelja obrambeno-oslobodilačkog rata. Glasali bismo za ovakav zakon da ide u redovnoj proceduri gdje bi bilo mjesta za određene korekcije. Ovako nema mjesta za korekcije, smatramo da ima dosta rješenja koja nisu dobra. Činjenica je da je na ovaj zakon došlo, recimo on ima neki 27 članaka, došlo je do mene 40 stranica amandmana, na primjer. Tako da ima puno nejasnoća. Čamber smatra i kako bi moglo doći do kraha mirovinskog fonda u Federaciji BiH. Premijer ne misli tako. Gospodin Čamber očito, iako je resorni ministar vrlo malo učestvovao u izradi zakona, pa ne zna da zakon ne može ugroziti mirovinski fond jer postoji koeficijent. Koji će se primjenjivati, nastavlja Nikšić, ukoliko budu nedostatna sredstva. Nakon vlade slijedi glasanje u parlamentu za kojega se vežu brojne spekulacije o povlačenju vitalnog nacionalnog interesa Hrvata, koji su i prošloga puta glasali protiv usvajanja zakona.